Posljednjih godinu dana u kućnim poslovima Janji je pomagala Đurđica. Pomagala mi je dosta toga. Mislim što god je mogla i bude dokle god ne istekne njezino vrijeme i tako. Je vam žao što je ovo kraj projekta? Pa je, je. Puno mi fali. Jer i pričanje i posao i sve. Projekt za žene za zajednicu 2 nedostajaće i Evi. Koliko ste imali korisnika? Evo, kakva imala sam 6. Svi su bili ok, slagali smo se i sad se posjećujemo. Čujemo se telefonom, mobitelom. Eva je dobila zaposlenje, a Janja potrebnu pomoć, zahvaljujući programu Zaželi faza 2, točnije projektu iz ovog programa, koji je općina Sikirevci provodila od lipnja 2020. godine do rujna 2021. Projekt za žene za zajednicu 2 njihov je drugi ovakav projekt. Na završnoj konferenciji podijelili su svoje dojmove i iskustva. Ja osobno sam stvarno prezadovoljan. Mislim šta je ovo sad već 3 godine traje taj projekt kroz Zaželi 1, kroz Zaželi 2. Mi stvarno nismo imali nikakvih problema ni sa radnicima, ni sa korisnicima. Ovo je sad već ušlo u naviku. Zaposlene su 22 žene koje su brinule o 147 krajnjih korisnika, starijih i osoba u nepovoljnom položaju. Korist je zato bila obostrana. To su teže zapošljive žene, jer kažem stvarno nemamo mi sad neki ovdje tvornica, firmi, ne znam ja da taki tip radnika se zapošljava. To je stvarno odlično, kažem sad 22 žene, ali ja uvijek više nekako stavljam naglasak na korisnike, jer jednostavno 147 mislim da je sad bilo zadnjih korisnika. Koliko smo mi uvidjeli da njima potrebno to, znači koliko je nekoj staroj baki potrebno samo da joj dođe neko da joj pravi društvo, rećemo 2 sata taj dan, koliko je to puno znači, jer sve nas jednom čeka da budemo korisnici. Upravo to i jesu ciljevi ovog projekta, čija je vrijednost 1.922.841 kunu. Iznose u potpore iz Europskog socijalnog fonda bio je 100%. Ostvaren je cilj, zaposlene su teško zapošljive žene u svojoj lokalnoj zajednici, povećana je njihova zapošljivost, dugoročno im je osigurana, znači, veća zapošljivost i povećana je socijalna uključenost. Također je i unaprijeđena razina kvalitete života krajnjih korisnika na području općine Sikirevci. Na projektu su uz korisnika općinu Sikirevce kao partneri sudjelovali Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Slavonski Brod, Centar za socijalnu skrb Slavonski Brod te udruga Eko Brezna. Upravljačko tijelo u provedbi projekta je Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, mladih i socijalne politike, a posredničko tijelo razine 2 Hrvatski zavod za zapošljavanje, Ured za financiranje i ugovaranje projekata Europske unije. Ostvareni su svi rezultati i daleko više od toga, ali ono što je najvažnije to je zapravo ta briga za naše starije i nemoćne osobe koje su kroz ovaj projekt dobile jednu potporu koja im je zapravo nedostajala, a žene koje su zaposlene dobile su priliku ostvariti se kao osobe koje rade. Janja je na početku u vezi projekta, kaže, bila skeptična. Isprva jesam, a poslije mi je falilo. Prvi put jesam, a onda sam pristala i tako. Dobro mi je bilo. Požalila nije niti Eva. Ovo mi je prvi, išlo sam ovako, možda sezonski to, ali da sam bila zaposlena, ne. Da. Znači ovo je jako dobro došlo. Je, super. Obje se zato nadaju i trećoj fazi.